Cijenjeni slušatelji, danas vas osobito toplo pozdravljam. Tako je blizu Božić. Adventsko vrijeme polako istječe, kao da pjesak u našem satu pješčanom polako curi i dolazi ono što je glavno u našem životu, središnje. I tako bih želio da večeras budemo svi sabrani, da imamo vremena, da dopustimo bare sada, nakon četvrte nedjelje Adventa i pred sam Božić, da nam Božić postane najvažniji. Htio bi da uzmete opet bilježnicu i olovku u ruke. Oni koji misle da si moraju nešto snimiti, neka se slobodno snime za svoje privatno, dakle, slušanje. A zajedno krenimo putem da vidimo najprije zašto je Božić važan. I ako je Bog jedina potreba čovjeka, onda znači da Božić mora biti strahovito važna činjenica. Međutim, šta je važno? Da prestanemo slaviti Božić. Sav je problem u tome, poštovani slušatelji, što o Božiću vidimo samo pečenice, borove, prštalice i tako dalje, pucnjavu, dobre pjesme, folklor, dakle, slavlje, liturgijsko. Ali niko da se sjeti da mi slavimo zapravo rođenje samoga Boga među nama. Da to rođendan. I mislim da bi trebalo polako, polako zapravo stavljati folklorni dio Božića u drugi plan. Nevažni. I da bi trebalo prestati danas, bar nekoliko dana prije Božića, prestati se brinuti i za pečenicu koju ćeš uzeti, i za kolače koju ćeš napraviti, i bor jesi li kupio, imaš li za bor sve ono što ga treba okititi. Prestati misliti na svoje haljine, odijelo i koješta, prestati misliti na slamu i jaslice i čestitke i samo se usredotočiti na onoga koji dolazi. Jer koliko god je plemenito i dragocjeno i umjetničko to naše božićno slavlje, okićeno sa svih strana dubokim folklorom, umjetnošću, glazbom i svim drugim zapravo umjetnostima, dotle istovremeno je to nešto što zapravo skriva pogled onom bitnom. Kao da smo ispred Isusa koji se rađa, ispred Boga koji se s nama, u nama i pred nama rodio, kao da smo stavili neke zidove, čitave velike hrpe svega i svačega što slavimo, samo da ga ne vidimo. I bilo bi dobro kad bismo ovoga Božića išli zaista slaviti baš rođendan Isusa iz Nazareta. Jer od njega brojimo godine, sjetite se, 2010. godina nakon njegova rođenja. Znate da uvijek naša znanost, već i sad u Hrvatskoj, ponovno nakon komunizma govori posle Kristova rođenja, prije Kristova rođenja. I znamo da sa Kristovim rođenjem počinje novo doba. Novi vijek, ono sve bio stari vijek. Prema tome, novo razdoblje čovjekske povijesti je počelo. I znamo da je Europa samo na Isusu Kristu ovoliko izrasla. I znamo da je čitav svijet upravo na Europi izrastao. I da zapravo budućnost Europe je samo Isus Krist. A ono ga danas tako pokušava odbaciti. I sad je samo važno da li će se naći dovoljno ljudi koji će ponovno otkriti rođendan Isusa iz Nazareta. Kad je netko u svom slavlju rođendana, sjetimo se kad imaš neko koji slavi rođendan, što činiš onda? Obučeš se što ljepše i spremiš nekoliko finih darova i ideš k njemu, zar ne? Šta bismo mi mogli, poštovani slušatelji, ponijeti Isusu sada za njegov rođendan? Što bi bilo dobro? Jer ako ponesemo sve ono što mi imamo u kućama, materijalno, od toga se ne živi. To smo donijeli svoje vremeno još pastiri, pa onda tri kralja, i to je on uzeo i to mu bilo korisno. Ali danas to više Isusu ne vrijedi. Budući da je on uskrsli Krist, budući da je u njemu se pojavio novi svijet, to znači da naša materija i sve ovo što je zemlja, sav besmisao da se pretvorio kroz uskrsnuće u smisao, u božanski dio, u nešto veličanstveno, onda na toj razini njemu treba donijeti darove. Predložio bih, poštovani slušatelji, da recimo tri dara mu donesemo, poput tri kralja. Prvi dar da bude molitva, drugi da bude post, a treći milostinja. Prvi dar molitva. Mi puno molimo, poštovani slušatelji, ali bih htio da sada molimo na drugačiji način. Da sada jednostavno budemo svjesni, Isus je postao čovjekom, on razumije hrvatski, k njemu se dolazi kao što se dolazi svakom drugom čovjeku.
kao što uzimaš telefon i ne vidiš onoga s kim ćeš razgovarati, a ti samo napraviš nekoliko radnji tamo i telefon se otvori, ti razgovaraš s čovjekom, ti znaš da s njim razgovaraš i sam si sretan. Molitva je upravo to, poštovani slušatelji, naše oči fizičke ga ne vide. I naše možda uši fizičke ga ne vide. Ali na telefonu isto ne vidiš osobu fizičkim očima s kojim razgovaraš. A ipak si tako sigurna, ona je. I upravo tako je molitva. Pokušajte tako razgovarati s Isusom da ga pitate i da osluškujete odgovor. Ali ono što bi bilo najvažnije jest, nastojimo ovog dana, recimo, pa napravimo jednu trodnevnicu, srijeda, četvrtak, petak za Božić, pa nastavimo već večeras promisliti na koju bismo nakanu išli moliti. A drugačije to znači, što ću ja Isusa zamoliti da mi dadne? Da li ti je važna možda situacija društvena i politička i gospodarska u Hrvatskoj? Ajmo to izmoliti. Da li ti je važno da sve će jedan puta promjene naši mediji i da od onog negativizma pređu na pozitivno, dobro i čestito izvještavanje? Da li ti je možda važna crkva da već jedan puta počne reevangelizirati i evangelizirati? Da li možda u tvojoj kući ti je netko važan, imaš neko ko je možda ovisnik o bilo čemu? Možda neko koga bi htjela obratiti? Možda neko kome bi htio donijeti rado, zdravlje, duha, onda i tijela? Možda tvoje selo, tvoj grad, možda tvoja obitelj? Pronađi neku nakanu na koju bi ti htio danas posebno moliti. I možda je najvažnije, tražeći nakane, zapravo nešto drugo učiniti, a to je baš ići tražiti koji je tvoj životni talent, koja je zadaća koju je tebi Bog namijenio u ovom svijetu. Jer ako bez te zadaće odeš s ovoga svijeta, sjetimo se da Isus jako strogo se izrazio o tome, onome koji je zakopao svoj talent, rekao da otići će u krajnju tamu. S druge strane, perfektno nešto i prekrasno se dogodilo onima koji su surađivali sa svojim talentima. Onaj koji imao 5, dobio je 10, koji je dobio 10, dobio 20, ali mu Isus dao još i ovaj jedan koji je bio zakopan. Neka i njega ima, kaže, onaj koji ima dobit će, onaj koji nema izgubit će i ono što misli da ima. Možda ako bismo ovog Božića otkrili talente, a talenti znači, to je dar i sposobnost koju je tebi Bog dao, da bi njome ti mogao promijeniti svijet, sebe i društvo. Talent je na neki način prostor kroz koji tebi Bog dolazi, i to je zapravo temeljna Božja zapovijed za tebe osobno. I kad ti vršiš, ti slušaš Boga direktno, izravno, ti si u njegovoj volji. I zapravo tada Bog s tobom surađuje. Jer kako kaže Dietrich Bonhoeffer, Bog ne ispunja sve naše želje i zato uzalud je moliti za sve i sva, nego On samo ono čini što je njegova volja, što je njegova riječ obećala. On ispunja svoja obećanja, kaže Dietrich Bonhoeffer. To znači, ako je tebi Bog dao neki talenat, onda upravo On će surađivati na tom tvome talentu. I ti ćeš preko tog talenta postati svet i vrhunski čovjek. Drugačije ne. Druge riječima mogli bismo reći da sva naša ovisnost, sva naša prosječnost, sva promašenost života našega leži samo u tome što nismo otkrili ili što ne surađujemo sa svojim talentom, sa svojom zadaćom. Zamislite kad bi svaki čovjek svoju zadaću, svoj talent počeo razvijati vrhunski, mi bismo svi bili vrhunski, tako bi svijet bio bogat. Samo tako bismo svi imali ono što nam treba i ne bi bilo ni socijalne, ni političke, ni gospodarske, ni bilo kakve druge krize. Zato smatram da je upravo moliti za talent ono što bi bilo bitno večeras. Za talent. Drugo je, rekao sam, post. Kažu nam crkveni oci, ne samo jedan, nego nekoliko njih ponavljaju, da ono što ne možemo dobiti molitvom, da to nam može postići post. Post je odricanje od hrane, kako ne bi tijelo uvijek imalo svoja ispunjenja, svoje željice, i kako ne bismo tako bili daleko zapravo od duha i od onoga po čemu smo vrhunski ljudi.
Zato svaki post osposobljava nas da budemo ispunjeni duhom, da pronađemo svoje unutarnje sposobnosti i talente, da pronađemo snage da od svog života napravimo vrhunski život. Post je odbijanje, dakle, da materija ima prvenstvo u tome životu, a daje prvo mjesto duhu, tvoje sposobnosti, dakle, tvoje osobnosti, tvoje savjesti, intelektu, karakteru, slobodi, svijesti, vrhunskim tvojim, dakle, mogućnostima. I zato je post vrhunska stvar. I kad bismo bar sutra, preksutra i u petak postili, odvidjeli bi se čuda. Recimo da postite dotle dok ne osjetite, gotovo me boli već cijelo tijelo, osjećam slabost gotovo, toliko sam izgladnio. Sjećam se, poštovani slušatelji, da je, može se postiti možda jedno pol dana, onako da baš ništa ne jedeš, a onda te počne se možda nekome vrtiti u glavi, drugome kruliti u želucu, treći ovo, četvrti ono, ima peti osjećaj, joj da mi je bar nešto pojesti. I važno je u tom kriznom momentu reći ne, ja ću i dalje postiti. E, tada post postaje vrhunski. Jer ako tada padneš na tom prvom ispitu, dakle, ako tad pomisliš, joj, moram ipak povesti jer mi se vrti u glavi, gotov si. Iskustvo pokazuje da zapravo tek onda se prestaje vrtjeti u glavi, tek onda prestaju svi problemi oko posta, kad rekneš, ali ja ću baš postiti, to je sad smisao mog života. Tada organizam zapravo uzima sve rezerve tvoga tijela, tada postaješ i mršaviji, i sposobniji, i daleko, dakle, zdraviji nego inače. Jer tada zapravo se preokreće cijeli to organizam. I on više ne traži da izvana uzima hranu, on uzima iznutra. A ti postaješ istovremeno, dakle, i fizički i duhovno zdrav. Sjetimo se da je Isus postio 40 dana. Sjetimo se da u Starom Zavjetu se puno postilo. Sjetimo se da se u nas prije koncila jako puno postilo. Badnjak je bio strogi post, uoči Velike Gospe strogi post, Veliki petak strogi post, iza toga čak i Velika subota do podne. Sad se to dokinulo da je ostao post, čista srijeda, Veliki petak i točka. Šteta, velika šteta, vjerujte mi. To nismo smjeli učiniti. I ako bismo sad išli to nadoknaditi pa napravili, dakle, srijeda je sutra, taman sladak post, pa u četvrtak malo još isto post, pa u petak pravi post opet, vidjeli bismo sreću. I treće sam rekao da bi trebalo milostinju. Kažu crkveni oci, ono što molitva ne postiže, postiže post. A ono što ni molitva ni post, to postiže milostinja. Jer milostinja je ljubav, a Bog je ljubav. Milostinja znači odreci sebe i darovati nešto drugome. I moliti znači ispuniti Isusovu riječ, dajte pa će vam se dati. Ljudi postaju siromašni, socijalni slučajevi samo zato što ne znaju davati. Onda počnu se samo tražiti. I najgore kad siromasi počnu samo tražiti i smatraju se njima mora stalo davati. Oni nikad neće izići iz svoje socijalne krize. Jednako tako, bogataši koji imaju puno, ako ne počnu davati drugima, sigurno će izgubiti bogatstvo. Ili će ih zaskočiti uskok i doći će, dakle, opet na svoje u zatvor. Prije ili kasnije. Jer kad daješ, tada ostaješ da si pravedan, da si pošten, da si čestit, da pomažeš druge. I tada tvoje bogatstvo ima smisla. Tada je ono radosno. I tada te ono obogaćuje. Ali čim ti daješ, bilo od svog bogatstva ili od svog siromaštva, tada Bog surađuje s tobom. Tada ti je Bog na djelu. I zato pokušajmo ovih dana, poštovani slušatelji, onako gledati što bi se kupio za bor, pa na stol, pa što bi se obukao, pa kako bi frizuru, pa kako nokte urediti, pa kako urediti, ne znam ja, lice fino, masaže. Ajmo umjesto toga radije odrece i taj novac darovati nekom, kome će možda dobro doći, koji je siromašniji od tebe i koji će biti neizmjerno zahvalan što si ga na taj način ugostio. Važno je naime to, ne od svog suviška davati, nego baš od onoga što bi ti sebi iskoristio. Rekneš, ne, baš neću. Kupi manji bor, kupi nešto manje, možda nakita, kupi nešto drugo manje, toliko kobasice ili toliko šunke ili toliko ne znam čega, pečenice, da ti bude tek za prvi dan, dosta, drugi dan, da već kažeš, oho, onda je lijepo, onda je Božić krasan. Onako kad imaš svaki dan, onda kao da Božića nije ni bilo.
rođendana Isusova. Dakle, puno se toga može napraviti, poštovani slušatelji, i ako to učimo ovog Božića, neka čudesna će se zapravo plemenitost u nama nastaniti. Zato što će se u nama nastaniti Bog. Zato što će nam anđeli pljeskati, jer smo uslišali Isusovu rečenicu, dajte i dat će vam se. Budite milosrdni i milosrdnje ćete postići. Praštajte i vama će se oprostiti. Dakle, suprotno svijeta i neba ili Boga jest u tome što svijet hoće sve grabiti i imati, primati i grabiti. A bit onog duhovnog svijeta, vječnog Božjeg svijeta jest što ima davati, davati, davati. Jer duh je nešto što jedino davanjem se umnaža. Duh se ne može izgubiti, on se ne može rastaviti, on ne može ga ne imati. I kad ga daješ, njega samo se više i više i više imaš, neizmjerno imaš, on je uvijek u tebi cijeli. Ali čim ti grabiš, ti zapravo duha zapostavljaš i njega nema. Ti si prazan, ti si zapravo zamijenio ono što je vremenito, što je prošlo i što je izgubivo za ono što je vječno i neizgubivo. U tome je stvar. I poštovani slušatelji, kako bi to bilo zanimljivo da ove tri točke provedemo za ovaj Božić. Onda bi naše emisije utorkom imale veliki, veliki smisao.